Opet je bilo vatreno iznad Izraela. Iran je poslao salve raketa prema Izraelu. Sjever i jug je gađao. Tel Aviv je opet pogođen. Opet su klaster rakete slali. Evo imate tu i video. Znači opet je kaos u gradu, vatrogasci, požari. Evo imamo tu i snimku kako raketa prolazi. Znači Iron Dome nije opet uspio zaustaviti te rakete. Makar oni govore da zaustavljaju, ali stalno nam snimke dolaze kako rakete prolaze, kako ih ne zaustavljaju, kako uništavaju. Znači evo vidite požar, znači raketa je prošla, pogodila je ovo područje. Evo imamo tu još jednu snimku isto Tel Aviva, isto gdje je raketa pogodila. Evo tu sad imamo požar, znači rakete prolaze, Iron Dome ne štiti.